U ime kluba IDS-a osvrnut ću se na set turističkih zakona o kojima danas raspravljamo i na konkretna zakonska rješenja koja ti zakoni donose, ali ću govoriti o konkurentnosti hrvatskog turizma i drugim bitnim pitanjima i problemima koji opterećuju hrvatski turizam. Što se tiče samih zakonskih rješenja iz predloženih zakona, dobro je što je predlagatelj između dva čitanja prihvatio neke od prijedloga Kluba zastupnika IDS-a koje smo iznijeli u prvom čitanju. Radi se konkretno o članku 33. Konačnog prijedloga Zakona o turističkim zajednicama i promicanju hrvatskog turizma, gdje je u tekstu zakona u prvom čitanju bilo predviđeno ograničenje broja predstavnika pojedinog člana turističke zajednice u skupštini turističke zajednice na svega 30% predstavnika u skupštini, što je bilo loše rješenje jer bi se na taj način smanjio udio kompetentnih turističkih djelatnika u skupštinama lokalnih turističkih zajednica. Sada je u konačnom prijedlogu zakona to podignuto na 40% i to je dobro jer će kompetentnost samih predstavnika u skupštini doprinijeti kvalitetnom funkcioniranju skupštine, a time i turističke zajednice u cjelini, budući da će u donašanju odluka, ali i u nadziranju rada turističkih zajednica sudjelovati osobe s većim znanjem i iskustvom u turizmu. Međutim, predlagatelj je nažalost propustio prihvatiti i niz drugih dobronamjernih i argumentiranih prijedloga koji su se mogli čuti tijekom saborske rasprave u prvom čitanju, tako da zakoni koji su pred nama opet sadrže neka dvojbena i loša rješenja do kojih se došlo bez konzultacije struke i koji će na razvoj hrvatskog turizma djelovati dugoročno ograničavajuće, a time i štetno. Jedno od takvih dugoročno nepovoljnih rješenja jest i ukidanje turističkih razreda, čime zapravo više ne postoji ni kvalitativna ni kvantitativna klasifikacija razvijenosti turizma po jedinicama lokalne samouprave. Ono što je za nas u IDS-u posebno neprihvatljivo jesu odredbe članka 12. stavka 10. Konačnog prijedloga Zakona o članarinama u turističkim zajednicama i članka 20. stavka 8. Konačnog prijedloga Zakona o turističkoj pristojbi. Tim je odredbama određeno da Hrvatska turistička zajednica raspisuje javni natječaj za dodjelu sredstava iz Fonda za turistički nedovoljno razvijena područja i kontinent regionalnim turističkim zajednicama na turistički nedovoljno razvijenim područjima, a tada regionalne turističke zajednice raspisuju javni natječaj za dodjelu tih sredstava lokalnim turističkim zajednicama na turistički nedovoljno razvijenim područjima na temelju kriterija koje ministar propisuje pravilnikom. I sada tu stupa problem. Navedeni pravilnik donijet će se sukladno odluci o razvrstavanju jedinica lokalne i područne odnosno regionalne samouprave prema stupnju razvijenosti. Držimo da uzimanju u obzir kriterija opće razvijenosti prilikom raspodjele sredstava prema regionalnim i lokalnim TZ-ima ne vrednuje doprinos pojedine regije u ukupnom turističkom prometu Hrvatske i ne odražava realne potrebe pojedinih sredina, a tu posebno mislimo na područje središnje ruralne Istre. Time se Istra još jednom kažnjava zato što je uspješna. Takva praksa ove HDZ-ove Vlade da u svim mogućim situacijama, bilo putem indeksa razvijenosti ili na neki drugi način kažnjava građane i poduzetnike u Istri, onemogućava ih u daljnjem razvoju, jednostavno mora prestati. Da se ovo ne bi shvatilo sad kao populizam i demagogija, u nastavku ću iznijeti detaljnu analizu argumentiranu kroz realne primjere na terenu. Prvo, indeks razvijenosti nekog područja uzima u obzir sljedeće pokazatelje: stopu nezaposlenosti, dohodak po stanovniku, proračunske prihode općina i gradova po stanovniku, opća kretanja stanovništva, stope obrazovanja, indeks starenja. Opće kretanje stanovništva izračunava se kao omjer usporedivog broja stanovnika jedinice lokalne odnosno područne samouprave u posljednjem dostupnom desetogodišnjem razdoblju. Za izračun se koriste podaci Državnog zavoda za statistiku o broju stanovnika jedinica lokalne odnosno regionalne samouprave. Dakle, ne uzimaju se u obzir broj turističkih noćenja i broj turističkih dolazaka općine ili grada. S druge strane, stopa obrazovanja izračunava se kao udjel stanovništva sa završenom srednjom školom i višom razinom obrazovanosti u ukupnom stanovništvu u dobi između 16 i 64 godina na području općina, gradova ili županija. Nedostatak izračuna udjela obrazovanog stanovništva proizlazi iz činjenice što se do podataka o obrazovnoj strukturi stanovništva dolazi iz popisa stanovništva, a to znači svakih 10 godina. To je objektivno predugo razdoblje jer obuhvaća primjerice 2 petogodišnja obrazovna ciklusa u visokom obrazovanju odnosno 2,5 četverogodišnja ciklusa u srednjem obrazovanju. Dakle, navedeni pokazatelji odražavaju opće stanje razvijenosti što nije primjereno za udruživanje turističke razvijenosti odnosno nerazvijenosti nekog područja koje se po nama mora određivati drugim kvalitativnim i kvantitativnim pokazateljima kao što su
ostvarena noćenja i dolasci turista u neko mjesto, prihod turističke zajednice, općine ili grada vezano uz boravišnu pristojbu i u turističku članarinu koji su pokazatelj prihoda od turističkog prometa u smještajnim kapacitetima, dakle boravišna pristojba i prihoda djelatnosti povezanih uz turizam, dakle turistička članarina. Dalje, broj turističkih dolazaka u odnosu na broj stanovnika, broj kreveta u odnosu na broj stanovnika, prosječan broj dana boravka turista, iskorištenost kapaciteta, prosječna godišnja popunjenost kapaciteta i broj zaposlenih u turizmu iskazan u odnosu na broj ukupno zaposlenih. Primjenom indeksa razvijenosti na javni poziv Hrvatske turističke zajednice se može javiti tek 7 turističkih zajednica od ukupno 41 jedinice lokalne samouprave u Istarskoj županiji što čini udjel od 17,07%. To je nadalje tek 1,72% od ukupno 408 tzv. nerazvijenih jedinica lokalne samouprave u Hrvatskoj. Takvim izračunom ispada da je pripadajući udio sredstava za 7 turističkih zajednica iz Istre 1,09% od raspoloživih 4 milijuna kuna, odnosno samo 43 835,57 kuna. Drugim riječima, svaka od tih 7 turističkih zajednica može dobiti nešto više od 6.000 kuna potpore HTZ-a. Pitamo se samo što mogu te sredine učiniti tim sredstvima. Ako uzmemo u obzir broj noćenja po izvoru iz e-Visitora, vidimo da je u Istri prošle godine 18 uglavnom priobalnih turističkih zajednica zajedno s nautičarima ostvarilo 95,6% turističkih noćenja, dok je ostalih 14 TZ-a s područja središnje Istre ostvarilo svega 4,4% noćenja. Držimo da je primjena ovog ključa za raspodjelu sredstava na turistički nerazvijena područja puno bliže realnom stanju i potrebama pojedinih sredina u pogledu turističke razvijenosti odnosno nerazvijenosti. Drugo, Istarskoj županiji je raspodjelom sredstava prema indeksu razvijenosti pripalo 1,09% sredstava za dodjelu potpora turistički nerazvijenim područjima. Ljudi moji, samo 1%. Ako uzmemo u obzir da Istra ostvaruje gotovo trećinu turističkog prometa cijele Hrvatske, što znači da Istra u istoj, ako ne i većoj mjeri doprinosi ostvarenju prihoda Hrvatskoj turističkoj zajednici ostvarenih od boravišne pristojbe i od turističke članarine iz kojih se daju ove potpore. Držimo stoga da 1% sredstava potpora za turistički nerazvijena područja u ruralnoj Istri puno manje u odnosu na koliko istarski turistički djelatnici doprinose hrvatskom turizmu. Žalosti nas također što se središnju ruralnu Istru percipira kao turistički razvijenu istarsku obalu iako je ona sve samo ne to. Ona je zapravo pravi primjer turistički nerazvijenog područja na kontinentu, koliko god to čudno nekima zvučalo. Pa to je područje nekoliko jedinica s brdsko-planinskim statusom, neki su do jučer bili s posebnom državnom skrbi. Ako je potrebno, provozat ću one koji su pisali ove zakone područjem unutrašnje Istre, pa da vide kako to izgleda na terenu. Tada će možda i shvatiti o čemu pričam, iako me malo i buni jer neki djelatnici ministarstva jesu s tog područja. I ponavljam, što može jedna turistička zajednica učiniti sa 6.000 kuna na godišnjoj razini? I prije sam slušao izlaganje državnog tajnika. O kakvim ulaganjima mogu promišljati u tim sredinama ljudi s tim iznosima? Ovo je samo kozmetika, nije sadržaj. Čuo sam prije da je ovo reforma sustava. Vi to nazivate reformom, decentralizacijom. Vi ne razumijete što znači decentralizacija, uz dužno poštovanje, osim prije svakih izbora. Ovo je centralizacija gdje ministar propisuje pravilnik s kriterijima tko će, kada i kako dobiti novac. Dakle, za ruralnu Istru samo 1%. A mi u IDS-u zadnjih godina kontinuirano upozoravamo da je stanje u turističkom sektoru takvo da je hrvatski turizam nekonkurentan i to ponajprije zbog neadekvatne politike Vlade koja ne poduzima praktički nikakve konkretne mjere da bi se riješili ključni problemi i izazovi našeg turizma. A u onim rijetkim slučajevima kad se Vladi odluči nešto poduzeti, tada se donesu mjere čiji krajnji rezultat bude u najmanju ruku dvojben i upitan kao što je to slučaj i sa zakonima o kojima danas raspravljamo. I na još jednu važnu stvar moram ponovno ukazati, nadajući se da će napokon doprijeti do ušiju odgovornih ako to stalno ponavljamo. A to je stopa PDV-a od 25%. Znam da nije tema samog ovog, ali tu ste imam priliku reći. 25% na ugostiteljstvo koje prema relevantnim studijama i analizama izravno ugrožava investicijski, a time razvojni ciklus turizma, a neizravno utječe i na to da u sektoru turizma radnici imaju preniske plaće. Iz turističkog sektora imamo najave da su spremni podignuti plaće za 20% čim država smanji davanja i porezno opterećenje. Da li vi stvarno to ne vidite ili ne želite vidjeti? Da li ima dovoljno snage i sposobnosti s obzirom da je dio vas u ministarstvu iz turističkog sektora, turističkih regija i da li je dovoljno stručnosti izboriti se za interese hrvatskog turizma, odnosno građana RH koji izravno ili neizravno žive od turizma? Hvala lijepa.